Vjekoslav Fišter, rođen 2. rujna 1925. u Zagrebu, Hrvat, državljanin FNRJ, po zanimanju liječnik. Iz doba dok je još studirao, politički je negativan, idealistički nastrojen. Sadašnjom provjerom ustanovljeno je da se imenovani nalazi već godinu dana u zapadnoj Njemačkoj, gdje radi u nekoj bolnici. U Zagrebu ima ženu i dvoje djece, koje iz Njemačke redovito novčano pomaže. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam došla na pregled ovog misija. Da. Mogu mi ispuniti nešto odmah? Da. Možete ispuniti ovu prijavnicu za korištenje arhivskog gradiva. Ime svoje, je li tako? Tako je, da. Po naravi je arogantan, ima grubi odnos prema familiji, kao i drugima. Za njega kažu u kući da se tipično ponaša kao bivše ustaše. Kroz svoje držanje mogao bi učestvovati u neprijateljskim akcijama u datom momentu. Što je istina, što konstrukcija, ne znam. Dosije Vjekoslava Fištera, mog djeda, dosije o čovjeku, ali i o političkim okolnostima nakon Drugog svjetskog rata. U Hrvatskom državnom arhivu jedan je cijeli život zapisan na stranicama dosija službe državne sigurnosti bivše države. Otkako je doselio, u kući se negativno odnosi prema društvenom uređenju. Nije nikad sudjelovao u radu društveno-političkih organizacija. U nekoliko navrata otvoreno je istupao klevetajući pojedine rukovodioce, a u nekoliko navrata je oštro napao našu ekonomsku politiku. Kada ljudi dobiju to na uvid, oni uvijek moraju potpisati, znači, izjavu da se obvezuju čuvati i tajnost podataka i da se obvezuju da to neće zloporabiti. Ono što je najosjetljivije, da tako kažem, u tom slučaju su naravno uvijek to ta osobna imena i ti osobni podaci koji bilo da se radi možda, znači, u drugim ljudima koji se u tom dosijeu spominju sa bilo koje strane, da li oni koji su provodili neke akcije. Hrvatski državni arhiv građu je dobivao više puta. Materijali su stizali iz Ministarstva unutarnjih poslova, Ureda predsjednika sigurnosnih službi. 1500 arhivskih kutija. Iako uz ograničenja, sve starije od 30 godina dostupno je javnosti. Dokumentacija koju ne čine samo dosjeji građana još uvijek povremeno stiže i nitko ne zna koliko toga zapravo ima. To se u arhiv predavalo tako kako je to ko zateko i te podatke, odnosno te dokumentacije koju oni imaju. Što se tiče, evo, recimo, baš tih dosija građana, do prošle godine ih je, znači, bilo, odnosno imamo ih oko 67.000. Znači, zadnja primopredaja gradiva koju je SOA imala prošle jeseni je, znači, još jedno 15-ak dužnih metara tih dosija, znači, bit će ih još više. Đuru Pericu Franjo Tuđman postavio je na čelo komisije koja je 90-ih predavala dio građe, arhive UDBA i službe državne sigurnosti. Bolje da Hrvati ne gledaju dosije, bolje bi im bilo. Onda bi tamo vidio da je sin drugog oca, otac majku, kćer, mater, unuk djeda, djed sina, brat brata, da ne govorim kako su daleko otišli komunisti u petljenoj taktici kontrole ljudi. Znate. I prikupljenja podataka, tajnih službi, to ne treba. To ne treba. Bio je mladi inženjer zaposlen u pošti kad je optužen za postavljanje bombe prilikom dolaska Tita u Zagreb u rujnu 1975. Pa za Boga miloga, za Boga miloga. Na pravdi Boga sam završio 15 godina sredstva. Smrtna kazna, pa 20 godina. Pa onda me oslobode na sudu terorizma, ali me svejedno zadrži 15 godina u zatvoru. Ne? To je bio taj sustav, to je bilo to jednoumlje, taj Titov dobri, krasni sustav. Iako lažno optužen i teško pogođen u komunističkom režimu, Đuro Perica protivi se lustraciji. Za nju je danas prekasno, nema se koga više izvesti pred sud. Ja sam za lustraciju, kako kaže oče naš. Otpuštam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima naše. I sve smo riješili. I da se provede rezolucija Vijeća Europe. I je lustracija provedena. I svi zadovoljni. Trebali biti mudri. Mudri bi trebali biti zadovoljni, znate. To znači danas pred lice pravde izvesti nekoga, ajde, kao što su izvodili Boljkovca, pa što bi htjeli izvodili Žumanovića i tako dalje. Mi u Domovinskom ratu
Imali smo ljude koji su bili onda ono što su bili, ali su dali svoj doprinos u Domovinskom ratu za ovu današnju Hrvatsku. Hoćemo i to ilustrirati. Pa neke pameti u tim odnosima mora biti. Ako bi se provodila lustracija na način na koji čujemo, što bi se događalo sa brojnim od kadrova koji su bili vrlo aktivni i uspješni u komunističkom razdoblju, a koji danas o tome jako govore? Na koji se to način, recimo tako, samo lustrirao Zdravko Tomac ili posljednji rektor u komunizmu Zagrebačkog sveučilišta Zvonimir Šeparović? Jesu li oni dobri kandidati za lustraciju? Ja mislim da po svim stvarima, ako biste lustraciju radili po nekakvim pravilima koja su objektivna, jesu. Lustraciju je nemoguće provesti i ona će zauvijek ostati inicijativom ekstremnih desnih stranaka, tvrdi povjesničar Tvrtko Jakovina. Ivo Lučić, predavač povijesti iz Hrvatskih studija, misli drukčije. Vidim je kao način da stvorimo jedno humano demokratsko društvo, da se suočimo s prošlošću, da na neki način zadovoljimo žrtvu, da damo zadovoljštini žrtvi, da se suočimo sa jednim totalitarnim, nedemokratskim režimom koji je bio na vlasti 45 godina i koji ima svoje posljedice i danas. Jer ako nećemo znati kako je on funkcionirao, onda nećemo prepoznavati ni danas ni sutra te nekakve naznake totalitarizma. Javne rasprave gotovo i nema, kao ni odgovora na pitanje kakva bi trebala biti lustracija. Povremene tribine tek su argument da postoji interes, ali i duboko neslaganje u tome što bi lustracija rasvijetlila i što bi ona značila današnjim političkim strukturama. Ono što zovemo ljevicom ili SDP danas se protivi tome, jer dobar dio tih ljudi je praktično pripada tim ranim strukturama na različite načine, ili možda ne izravno, ali ono posredno. I oni misle da bi možda to ugrozilo njihovu današnju poziciju, odnosno njihove društvene pozicije. Dok na ovome što uvjetno zovemo desnicom vidimo nesnalaženje i lutanje. Oni su jedan dan jesu za lustraciju, drugi nisu, a zapravo ni jučer ni danas nisu potpuno rasvijetlili taj pojam i što to je, što to znači lustracija. Zamislite se situaciju 90. godina. Što bi bilo bolje za Hrvatsku? Da su generali Tus, Stipetić, Bobetko ušli u Hrvatsku vojsku? Ili da možda nisu ušli u Hrvatsku vojsku? Je li bilo bolje za Hrvatsku da su pomogli Hrvatskoj obrani ili da možda nisu? Jer to je poruka koju mi sada šaljemo. Mi ovim zapravo šaljemo poruku. Možda uopće nije dobro što ste stavili na stranu obrane Hrvatske, nego ste trebali možda pomoći drugoj strani koja je izgubila, a mi smo pobijedili s njima. Je li lustracija odraz zrelosti društva ili zadiranje u njezine temelje? Je li danas prekasno ili za nju nikad nije kasno? Iz različitih perspektiva, različiti odgovori. Ako baš hoće netko biti ciničan, onda samo izvolite. Ajde idemo provesti lustraciju 2016. godine, da vidimo koga će ona udariti, da vidimo hoće li proći sudišta Evropska ili možda Ustavni sud u Hrvatskoj i što će se dogoditi sa žrtvama koje će biti neminovne i s jedne i s druge strane. Što će se dogoditi s manjinama koje će se u tom smislu naći na specifičan način targetirane zbog diranja u antifašizam kojeg će to neminovno u hrvatskom kontekstu dovesti. Lustracija nije progon, već temelj demokratskog društva, vjeruje Ivo Lučić, zauzimajući se i za otvaranje arhiva bez ograničenja prema Zakonu o zaštiti osobnih podataka. Do onog momenta kada bi to gradivo bilo dostupno, mi bi onda imali mogućnosti vidjeti kakav je taj režim stvarno bio. Dakle, mi koji se bavimo povijesti to znamo, ali bi onda i ono što zovemo šira javnost, jeli, mogli bi također vidjeti na temelju vrlo jasnih primjera kako je to tada izgledalo, a ne samo da se vraćamo na one, upotrijebit ću jedan popularan izraz, floskule, tipa kako je bilo krasno, kako su svi tada imali posao, svi su dobivali stanove, svi su sjajno živjeli, slušali glazbu Novoga Vala i tako dalje. Nisu svi, samo neki. Kod nas se od prošlosti traži da ostane vječno živa i pogonsko gorivo zapravo djelovanja politika. Mi se stalno vraćamo u tu prošlost, mi nismo u stanju izići iz nje, mi nismo u stanju kreirati svoju sadašnjost i budućnost. I upravo u tome je smisao lustracije onako kako je ja vidim. Smatram da je lustracija nepotrebna. Ona je danas više, ajde, može biti plod nekakvih izama u nečijim glavama. Ajde, ja bih prije rekao ti izama, revanšizama, koji misle da bi se na taj način nekome revanširali.
Vjekoslav Fišter umro je u Zagrebu 1998. godine. Posljednji izvještaj upisan je 1963. kad se htio pretplatiti na jedan američki časopis. U propagandnom materijalu američkog paviljona na Zagrebačkom velesajmu 1963. nalazila se brošura s kuponima kojeg svi zainteresirani za časopis Pregled trebaju ispuniti i dostaviti ambasadi u Beogradu ako žele da ga redovno primaju, što je učinio i navedeni. Za zločin ne bi smjele vrijediti posebne okolnosti. Pa ipak, ni do danas nema jedinstvenog stajališta o tome bi li ilustracija pomogla ili odmogla u rasvjetljavanju zločina iz vremena komunističkog režima. Tako ni 2016. čini se, nema dogovora o tome kako prošlost smjestiti u sadašnjost.